Evo, stvarno mi je jako drago da mogu čestitati ovaj 99. rođendan ustanovi Zoološki vrt Zagreb, koja od 1925. obavlja djelatnost, kao što ste čuli i od ravnatelja, u kojem živi 388 vrsta i koja ima 6954 svojih životinjskih stanovnika, znači skoro 7000. To je vodeći zoološki vrt u Hrvatskoj, jedan od vodećih, kao što znate, u ovom dijelu Europe. Ono što mnogi možda ne znaju, jest da je zoološki vrt zapravo po broju karata najveća turistička atrakcija grada Zagreba. Znači, prošle godine je zoološki vrt posjetilo 453.434 posjetitelja. Zato je ravnatelj rekao da se nadamo da ćemo sljedeće godine preći tu magičnu brojku od 500.000 posjetitelja. I to je ne samo najveća turistička atrakcija po broju ulaznica u gradu Zagrebu, nego i jedna od najvećih turističkih atrakcija u cijeloj Hrvatskoj. Naime, po broju ulaznica, više ulaznica prodaju samo nekoliko turističkih atrakcija u Hrvatskoj. To su Dubrovačke zidine, to su Plitvička jezera, to je Nacionalni park Krka i to je Arena Pula. I to je to. Tako da Zoološki vrt je, kažem, ne samo bitan radi zaštite prirode u gradu Zagrebu, radi zaštite životinja, svih ovih istraživačkih projekata o kojima je ravnatelj govorio, nego isto tako i kao turistička atrakcija, ali isto tako i kao mjesto gdje se educiraju naši mladi sugrađani o životinjama, o njihovoj zaštiti, o njihovim staništima. I evo, to isto tako mogu i ovdje vidjeti u sklopu divljeg ljeta koje je počelo prije, čini mi se, oko tjedan dana. I gdje, evo, tu imamo baš program u kojem sudjeluju djeca od ponedjeljka do petka i uče različite stvari o različitim životinjama.